Moji dragi gledatelji, danas ću vam preporučiti jedan izvanredan i prilično jednostavan napitak koji ima nevjerojatnu mogućnost brzog pročišćavanja vaših krvnih žila i što je možda još bitnije, redovito konzumirajući ovaj napitak na potpuno prirodan i siguran način sprečavate nastanak krvnih ugrušaka, a time sprečavate rizik od nastanka najgorih bolesti modernog čovjeka koji se nazivaju srčani i moždani udar. Neki od najboljih prirodnih lijekova za uklanjanje krvnih ugrušaka su začini koji se nazivaju đumbir, kurkuma, kajinski papar i cjelonski cimet. I dio su moga života preko 20 godina, ja ih jednostavno obožavam. A zašto je to tako? Prije svega jer su pomogli meni i mojim pacijentima da značajno poboljšaju zdravlje. Jedan od onih najjednostavnijih načina kako ćete na jako, ajmo reći, maloj količini dobiti enormnu količinu bitnih nutrijenata za vaše tijelo biti će redovito konzumiranje začina. A kurkuma, đumbir, celonski cimet i kajinski papar su začini koje mi poznajemo tisućama godina unatrag i oduvijek su se koristili i u kulinaste i zdravstvene svrhe. Međutim, mi danas imamo desetke tisuća studija koje pokazuju da upravo ovi začini su enorman bitan dio osoba koji žele očuvati srce i krvne žile. A koji ćemo još prirodne lijekove staviti u ovaj napitak? Prije svega izvanredno povrće koji se naziva češnjak i veliki broj osoba ga uzima redovito. I tako bi i trebali. Jer ova biljka ima mnoge zdravstvene blagodati. A jedna od njih je sprečavanje krvnih ugrušaka. To je još jedan od sastojaka koji ćemo staviti u sami napitak. Vjerojatno najbolji i najzdraviji orašasti plod koji želimo konzumirati ukoliko želimo spriječiti nastanak krvnih ugrušaka biti će brazilski orah ili brazilski oraščić. Po svim studijama nevjerojatno potiče zdravlje našeg srca i krvnih žila, samo što morate znati da vi njega ne smijete pretjerano konzumirati svaki dan, negdje najčešće od 3 do 5 brazilskih oraščića dnevno, međutim mi ćemo njih staviti u određenoj količini i u ovaj napitak. Da bi cijeli napitak bio još puno zdraviji, želimo ga konzumirati sa meni omiljenim pićem koji se naziva kefir. Kefir je fermentirani mliječni proizvod i smatra se najboljim prirodnim izvorom probiotika. A probiotike itekako želite u svoje tijelo ukoliko želite sačuvati i srce i krvne žile na najbolju moguću situaciju. I sad ćemo razmišljati da sve ove sastojke koje sam nabrao stavimo u jedan napitak, lijepo ćemo ga problendati i onda ćemo ga konzumirati svaki dan. U blender stavite 200 ml kefira, 3 brazilska oraščića, pola male žlice organske kurkume u prahu, pola male žlice organskog đumbira u prahu, prstohvat kajinskog papra, jedan češanj češnjaka i osobe ukoliko želite možete dodati jednu malu žlicu samoga meda da vam napitak bude možda finiji ili ga zapravo i ne morate konzumirati, to je potpunosti vaša odluka, on nije toliko bitan za srce i krvne žile. Međutim, sve ostale sastojke lijepo promiješajte u jednom napitku, pijete ga jedan puta dnevno. I vi ovakav napitak, ukoliko zdravo živite, želite spriječiti nastanak krvnih ugrušaka, možete bez problema konzumirati 30 dana zaredom, pa recimo 15 dana pauzu, to možete ponavljati većinu godine. Ovaj napitak nije samo za srce i krvne žile kao što pretpostavljate, nego on ima desetke drugih zdravstvenih blagodati. Međutim, moramo uvijek napomenuti ono što je ključno za reći. Svi vi koji imate teške kronične bolesti, pijete velike količine lijekova, imate bolesno srce, vi ovakav napitak najčešće ili zapravo uopće ne smijete konzumirati. Jer zapravo je na vama da vi odlučite da li ćete zdravo živjeti, slijediti pravilne nutricionističke savjete, uzimati prirodne lijekove ili ćete uzimati kemijske lijekove koje su vam preporučili vaši liječnici. To je apsolutno vaša odluka, samo moram napomenuti da nikako ne smijete i jedno i drugo konzumirati jer će se to, ajmo reći, na neki način sudarati i dogodit će se puno gori problem, a to itekako želite izbjeći. Dakle, ovaj napitak je vezan za sve vas koji želite zdravo živjeti i prevenirati nastanak krvnih ugrušaka i koji ne pijete razne lijekove. Za druge osobe, rekao sam, koje pijete veliku količinu lijekova, teške kronične bolesnici, nikako ne smijete piti ovaj napitak, a specijalno ga ne smijete piti bez savjeta sa vašim liječnicima ili medicinskim stručnjacima koji su specijalisti za prirodno liječenje. I ono što vam zapravo želim reći.
Uvijek birajte i, kao i svi koji me redovito pratite, zdrav način života, prirodni lijekovi, to je ono što zapravo želite u vašem tijelu. Moji dragi gledatelji, da li vi nekako imate nekakve savjete kako ste vi na prirodan način uklanjali krvne ugruške, možda nekakve napitke, pišite, komentirajte naravno dolje ispod video zapisa. I moji dragi gledatelji, vi imate itekako veliku ulogu utjecaj na zdravlje osoba diljem svijeta. Ako podijelite ovaj video zapis sa vašim prijateljima, obitelji, pratiteljima preko društvenih mreža, pomažete širenju informacija o prirodnom liječenju. I na ovaj način pomažemo mnogim osobama diljem svijeta koji trebaju našu pomoć, a zapravo ne znaju što je prirodno liječenje, a mogli bi ozdraviti. I ovo je jedan od onih načina kako svi mi možemo pomoći. Ovo je prva knjiga, Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Izlazi krajem 12. mjeseca. I ukoliko želite kupiti moju prvu knjigu, nekoliko jako bitnih informacija trebate znati. Prije svega, knjiga će biti prevedena na hrvatski, engleski i njemački jezik. I samu knjigu kao takvu ćete moći kupiti u 3 formata. Prva 2 formata se nazivaju e-knjiga i audio knjiga, koje se kupuju direktno i budu odmah dostupne putem internetske stranice. Knjiga koja će biti vezana za print, i to ona čvrsta knjiga koju ćete vi kupovati i doći će u vaš dom, kupovat će se apsolutno u prednarudžbi. Tiskana knjiga ide u prednarudžbu prvih 30 dana. Što znači da prve kopije knjige šaljemo u svijet krajem siječnja 2024. godine. Za sve koji kupe knjigu u prednarudžbi imam veliko posebno iznenađenje. Dakle, ova tiskana ili knjiga ide prvih mjesec dana u prednarudžbu. I tu ćete imati mogućnosti kupiti putem internetske stranice knjigu i svi vi koji kupite knjigu u prednarudžbi dobit ćete moju osobnu posvetu za sve vas i te knjige idu širem svijeta putem dostavnih službi krajem 1. mjeseca 2024. godine. Kako kupiti knjigu? Prvi korak je da posjetite www.mariolab.eu ili kliknete na poveznicu ispod video zapisa. Pronađite na web stranici web shop gdje se knjiga može kupiti. Sada imate mogućnost prevesti stranicu na engleski ili njemački jezik po potrebi. Sljedeći korak je da izaberete tiskanu knjigu, e-knjigu ili audio knjigu na hrvatskom, engleskom ili njemačkom jeziku. Unesite svoje podatke i izvršite narudžbu. Vjerujem da će ova knjiga promijeniti potpunosti vaš život, imat ćete nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja vašeg zdravlja i dugovječnosti. I za sve informacije posjetite internetsku stranicu ili kliknite na ovaj link dolje ispod video zapisa. I svi vi koji patite od bolesnih zglobova ili imate bolesna leđa, nazovite moju ordinaciju i dogovorite termine liječenja u mojoj ordinaciji. Kombinirajući najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije sa specijalnim programima prirodnih liječenja, u zadnjih 25 godina izliječio sam tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta. I ukoliko ste jedna od onih osoba koji imate bolesna koljena, imate artrozu, artritise, koljena, kukova, ili imate bolesna leđa, pa imate nešto što se naziva diskus hernija, bulging, recimo protruzija, spinalna stenoza, zapravo bilo koju bolest leđa, kombinirajući moje specijalne metode liječenja, imate izvanrednu šansu brzo ozdraviti. Nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona i posjetite Mario Lab centar Zagreb iz Hrvatske i osigurajte svoj termin liječenja ili još više informacija dobit ćete na www.mariolab.eu.
dragi gledatelji, naravno da ovo nije jedini prirodni lijek koji pomaže sprječavanju krvnih ugrušaka kojima sam ja pričao na mome samome kanalu. Vi koji želite saznati koji je daleko najvažniji vitamin koji sprječava nastanak krvnih ugrušaka, pogledajte ovaj video zapis pored mene. Hvala najljepše što me pratite me i dalje. Do druge emisije i prigodan pozdrav.